Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav. Danas je naša gošća osoba koju vjerujem dobro poznajete. Ona je bila zastupnica u Hrvatskom saboru i to u dva saziva. Mlada Marijana Petir 2002. sjela je u saborske stolice i ponovno je bila u njima 2008. Danas sjede u stolici našeg studija. Biće ovdje s nama, govorit će nam o svome iskustvu i naravno o svojoj vjeri, jer vjerujem da ste svi primijetili i dobro znate da je Marijana uvijek svjedočila svoju katoličku vjeru. Marijana, lijep vam pozdrav, hvala što ste došli. Hvala Danira vama na pozivu i pozdravljam sve vaše gledateljice i gledatelje. Bili ste mi uvijek nekako zanimljivi, gledala sam vas u televizijskim emisijama, uživo. Pa nekako sam uvijek mislila, Bože, baš odvažna osoba, ovako mlada, elokventna, brzo odgovara. Je li vas bilo strah ući tako u javni prostor Hrvatske? Meni se čini da sam nekako od uvijek odgajana za taj prostor. Ne toliko da bi bila u javnosti ili se bavila politikom, ali u našoj obitelji uvijek su nam govorili da moramo pomoć svakom ko je u potrebi, da se ne smijemo niti grbavom drvetu u šumi pošpotati, ali da moramo znati ko smo. I obzirom na takav odgoj, bilo je očekivano da budem angažirana u zajednici. Tako sam i krenula kroz neke različite aktivnosti koje su bile važne za moju Moslavinu, kao što je u stvari borba protiv gradnje odlagališta nuklearnog otpada na Moslavačkoj gori, koja je uspješno okončena i završena, do nekih drugih aktivnosti koje su imale kasnije za posljedicu da doista završim u politici. Mm-hmm. Zanimljivo je, vi ste završili dva studija. Prvo ste se odlučili za prirodoslovlje, završili ste na PMF-u biologiju, a onda ste se odlučili za teologiju. Možete li malo objasniti zašto, kako, zar vam nije bilo dosta učenja i biologije, pa ste još htjeli i teologiju? Ja sam teologiju upisala zato što sam nekako htjela doprijeti do Boga i činilo mi se, aha, možda ako teologiju upišem, onda ću tu više saznat o Bogu, pa će mi on biti bliži. Ali tek kasnije, kad, dakle, i nakon jednog i nakon drugog fakulteta, i bez obzira što sam i praktična vjernica, živog Boga sam susrela kroz susret sa ljudima. Tek onda kad u stvari vidiš to bližnjeg koji je pored tebe, koji je u potrebi i kad se odlučiš da mu trebaš pomoć sa nekim možda svojim ograničenim resursima i kapacitetima, bez obzira da li je riječ o nekoj materijalnoj pomoći ili duhovnoj ili neke druge vrste, onda tek shvatiš koliko je Bog blizu. I tu sam zahvalna naravno svom duhovniku koji je puno radio s nama, jer naravno da je znanje važno i bez znanja i obrazovanja teško ići naprijed. Potrebna je ta podloga, ali meni se čini da je najvažnije susresti ljude koji vam doista mogu posvjedočiti koliko je Bog veliki, koji vas mogu potaknuti da se iznova mijenjate, da odlučite promijeniti svoje srce, što nije jednostavno, to nije kao otići na operaciju pa dobiješ novo srce, nego iznova raditi na sebi i pokušavati osluškivati ono što tvoja okolina od tebe traži, što bližnji traže od tebe, a biti negdje usklađen sa evanđeljem, što je u politici doista zahtjevno. Da, vrlo je zahtjevno, ali s druge strane rekli ste želite pomoći ljudima u potrebi, svi bismo to trebali, to je naš poziv ako smo kršćani, ali tko bi to mogao pomoći više ljudima ili većem broju ljudi nego političari? Je li to baš razlog zašto ste se odlučili ući u politiku? Jer političari mogu učiniti puno dobra, baš ljudima u potrebi. To je upravo točno, jer činjenica je da kako god stvari izgledale i kojim putem se odvijale, konačna odluka uvijek pada na politiku i zbog toga je važno da više angažiranih vjernika, laika, kršćana bude u politici. Ja sam često znala govoriti, neki to nisu baš dobro primili, da su kršćani pozvani biti u politici zato što smatram da su kršćani dobri ljudi. Ja ne želim odustati od tog vjerovanja, premda činjenica je da se susrećemo sa svakakvim primjerima. Ali ako je neko odabrao kao uzor Isusa Krista, onda ako slijedi njegov put i želi svjedočiti tu vjeru, ne može biti loša osoba. Svi se mi ponekad zagubimo i ponekad padnemo. Važno je da se znamo dići i u politici je izuzetno važno na tom putu zadržati temeljna načela na koje nas i evanđelje, socijalni nauk crkve uvijek pozivaju, jer mi kao katolici, za razliku od drugih vjerskih zajednica, imamo socijalni nauk crkve kojem je u centru opće dobro. I u tom smislu čini mi se da više
angažiranih kršćana, može svijet mijenjati na bolje ukoliko oni nađu to neko zajedničko područje u politici. Naravno da imamo i one koji će uvijek reći da su oni vjernici, da su katolici, kojima će to biti i određena referenca za možda napredovanje unutar njihove političke stranke ili unutar društva, ali kad dođe stani pani situacija, kad se trebaju junaci na djelu pokazati, onda ih bude jako malo. Naravno da ja mogu reći da nailazim uvijek opravdanje za te ljude, jer nije lako biti usprvan u politici kad te sa svih strana bombardiraju. Svako traži svoje, tvoja stranka traži svoje od tebe, birači traže svoje, možda neke skupine koje su vas pomogle na izborima traže nešto svoje, a vi svoju savjest suprotstavljate svim tim interesima. I onda, naravno, neki se u tom dijelu izgube, pokleknu, misle da je možda zgodnije pognut glavu pa prešutit ili dići ruku onako kako to stranačka stega nalaže. Ja sam nastavila postupati po vlastitoj savjesti i mislim da je to najvažnije. Najvažnije je da kad se probudite ujutro budete mirni sami sa sobom da ste postupili ispravno. Ako ste nekog možda naveli da tim svojim činom da bude hrabriji, da na svom radnom mjestu, bez obzira što to možda nije politika nego nešto sasvim drugo, da isto tako iskaže tu neku svoju kršćansku i rekla bih građansku hrabrost jer jednog i drugog danas nedostaje u Hrvatskoj, onda je to već dovoljno za prolaz. I zato vas ja smatram odvažnom, zato što ste se izložili, jer jednom kad uđete u javni prostor, vi ste ipak jedna osoba koja je nesavršena kao i svaka, koja će sigurno i pogriješiti i učiniti točno dobro. A mnogi ljudi možda previše očekuju od sebe, htjeli bi biti presavršeni, pa kako znaju da to ne bi mogli, ostanu u svojoj privatnosti, jer čemu se dovesti u nezgodne situacije i možda se dovesti u situaciju da politički pogriješe? Jeste li vi imali takvih dvojbi? Pa, izložili ste se dobro, kritikama. Ja znam da sam ja nesavršena i dakle, pravo je čudo da je Bog mene tako nesavršeno izabrao da svjedočimo njemu. Dakle, ima puno boljih vjernika od mene, ima puno većih eksperata za područja kojima se ja bavim od mene. Dakle, ja nisam savršena ni u kom segmentu, ja sam sasvim jedna prosječna, normalna cura. Često se zovem cura sa sela, ja se tog ne sramim, jer uvijek čovjek mora znati od kojeg se stola digao i gdje će se kad tad vratiti. Dakle, ja nisam savršena, ali ako je meni Bog dao takvu snagu i mogućnost da u određenim situacijama kad su svi zatajili neke vrijednosti, budem jedna jedina, onda to, ja mislim, ipak ovisi o nekom vlastitom htjenju, o nekom vlastitom prepoznavanju, o nekoj vlastitoj želji da susretneš tog Boga kojeg stalno tražiš i on stalno čini čuda i iznova mu se diviš, ali on te iznova teše i kleše da budeš još bolji. Mislim da neki ljudi možda ponekad odšute ili pognu glavu zato što su možda stješnjeni sa nekim prilikama van onog svega što sam nabrojala. Dakle, teško je danas u situaciji kad vi imate medije gdje se čak ni javna televizija po vulgarizaciji ne razlikuje od ovih drugih privatnih televizija, koji stvaraju neke nove bogove, neke nove uzore, gdje Big Brother emisija na koje se hrane mlade generacije i odgajaju. Dakle, u takvim nekim uvjetima pitanje je što su prave vrijednosti. I ukoliko odlučite zastupati ono što mi smatramo da su prave vrijednosti, a to su kršćanske vrijednosti, često ćete biti nepravedno izvrgnuti i ruglu i stigmatizaciji, što može kasnije izazvati neke dugoročne posljedice ako čovjek o tom krene razmišljati. Mnogi ljudi koji su u politici, naravno, imaju i svoje obitelji o kojima brinu. Dolaze iz nekih sredina koje su im važne. Možda procjenjuju da takav jedan njihov istup gdje bi rekli kako stvari doista stoje, bi mogao naštetiti tim interesima koje oni zastupaju ili koji su njima bitni. Ja nikad o tom nisam razmišljala. Ono, naravno, kad prođe neko vrijeme, on i napravim analizu nekih svojih i govora i istupa, pa i kritika, jer nisam ja štedila ni svoje, ani tuđe u kritikama kad je to bilo potrebno. A onda mi se učini, pa baš sam bila britka tog trenutka, ali
dakle, mnoge stvari ne ovise o nama samima i ponekad možda se to čini čudno nekom ko nije vjernik, ali kad ovako govorim, mislim da je Duh Sveti taj koji nam daje snagu i nadahnuće da u pravom trenutku istupimo na pravilan način i kažemo prave stvari. Ja sam bila u mnogim dosta teškim situacijama, ali nikad mi nije palo na pamet da odustanem, jer sam znala da sam na pravoj strani. I kad se boriš na pravoj strani, kako god nam stvari možda izgledale u nekom datom trenutku i ružne i crne i bole nas i ostavljaju rane i posljedice, mislim, moj kralj je živ, on je pobjedio prema tome i mene čeka pobjeda. Ali bilo bi čudno da kršćani u ovom našem vremenu nisu na neki način obilježeni, oklevetani, pogrdno nazivani i smijavani. Možda je to znak zapravo da ste izabrali pravu stranu, da ste na pravom putu. Jer, ne znam, naravno, govoriti istinu uvijek smeta onima koji zastupaju laž. To je točno. Možda mi jesmo u nekim posljednjim vremenima, pa određene stvari se moraju razotkriti. Ja ne sumnjam da sam izabrala pravu stranu i odabiru te prave strane nastojala sam doista argumentirati svoje stavove i ne vrijeđati nikog. Meni je žao što su to sam primijetila. Neke skupine, uvijek sam primjećivala da se to trudite da, oko toga. Neke skupine su tu tražile sukob, bez obzira što ja nikad njih nisam spomenula. Možda treba biti i zdravniji, neću reći agresivniji, ali ne toliko sa nekim skupinama, toliko se, neću reći, truditi svidjeti, nego možda i treba na neki način, jeste li možda tako pomislili, biti zdravniji, ali vi ste se jako trudili biti ljubazni. Sad govorim o onome što se zbivalo vezano uz homoseksualne zajednice kad su vas nazvali homofobom godine. Vi ni u jednom trenutku niste pokazali neku ljutnju, baš ste birali riječi. Mislite li da je to ispravan način ili treba biti zdravniji, neki znao biti vrlo ovako izravni, a onda tek bude? Svakakvi. A mislite da s Novog Zavjeta pređemo na Stari Zavjet? Pa ne. Dakle, ja mislim da čovjeka treba gledati sa ljubavlju i prihvaćanjem bez obzira koliko se ne slagali s njim. I naravno da znam ja i burno raspravljati, to je sasvim sigurno. Ali ja i danas ne razumijem zašto su te skupine uzele mene na zub i proglasile me homofobom. Iako to je neka izmišljotina, jer takva riječ u rječniku ne postoji, to su oni izmislili, ali htjeli su valjda reći da ja njih ne volim. Dakle, što apsolutno nije točno, jer po defaultu nastojim doista svaku osobu voljeti prihvaćati koliko je to u mojoj ljudskoj moći. Bilo je zanimljivo, ja nisam ni znala za to što se događa. Bila sam na jednom skupu Folklor, našu Hrastovici, to je mjesto pored Petrinje gdje je HSS osnovan prije 108 godina, je imao svoju obljetnicu. I ja sam nakon dugo lobiranja uspjela osigurati financijska sredstva za izgradnju posljednjeg porušenog objekta u Domovinskom ratu u Hrastovici. Došla sam tamo s njima proslaviti to, jer volim i hrvatsku pjesmu i hrvatsku nošnju i to me uvijek mi dušu razgali, ali željela sam im reći za taj jedan naš zajednički uspjeh, to je projekt na kojem smo dugo radili. I kad sam, dakle, završila to u Hrastovici, vidjela sam da imam hrpu propuštenih poziva, naravno zvali su me novinari koji su mi priopćili da sam proglašena homofobom i to desetljeća, zamislite, to je doista značajna jedna titula. Dakle, ne godine, nego čak desetljeća. Tako je, čak desetljeća. I moram reći da ono što je mene najviše iznenadilo je govor mržnje koji je stizao iz tih krugova i to ljudi koji se deklariraju javnosti kao najveći zagovornici ljudskih prava. Dakle, skroz me iznenadio taj jedan pristup, prostor koji su oni za taj govor mržnje dobivali u medijima i način i podrška koja je stizala sa različitih strana. Ja naprosto ne osjećam ništa loše za njih. I mislim da sam im to i pokazala, jer upravo da sam koristila zakon koji oni toliko vole i veličaju javnosti, to je zakon o suzbijanju diskriminacije protiv kojeg sam ja jedina glasovala i nije točno da sam glasovala zato što njima daje neka prava. Dakle, nisam zbog toga glasovala protiv, nego taj zakon ima niz manjkavosti. Dakle, da sam samo koristila instrumente tog zakona, nijedna od tih udruga danas više ne bi postojala. Jer bi morali za diskriminaciju platiti takve kazne da bi njihov javni govor zauvijek bio zatvoren za vrata javnosti. A je li vam žao što niste ipak to učinili? Pa ne, nije mi žao. Ja sam njima okrenula drugi obraz. Dakle, ja sam im pokazala na koji način
se može komunicirati. Da li oni to razumiju i da li će to prihvatiti, da li je to na bilo kog od njih imalo utjecaj, to ja prepuštam njihovoj savjesti. Ali nekog nepravedno klevetati u javnosti, lagati, nabacivati se blatom, rušiti moralni integritet je vrlo ružno, to je nedopustivo i to nema veze s kojoj ti skupini pripadaš, ni koje si spolne orijentacije, ni koje si vjere, ni koje si nacionalnosti. To naprosto govori nešto o tebi kakav si čovjek. Sad je bilo aktualno, evo i ovih godina počinje biti aktualno, svake godine gej parade. Imaju različiti pristup i vjernici. Neki su zato da se to posve ignorira, drugi su pak ipak da se na neki način u javnosti prosvjeduje, na miran način, nikako ne agresivan. Što vi mislite da je ispravnije? Može li se takva pojava ignorirati? Jeste li vi možda samo tu informaciju da ste proglašeni za homofoba desetljeća trebali jednostavno ignorirati, uopće se ne osvrnuti, ili zaista čovjek treba nešto reći pa na neki način i prosvjedovati, dati do znanja da je povrijeđen i govoriti jasno i otvoreno upravo o toj pojavi. Evo znam, recimo u Rusiji su čak donijeli zakon kojim je zabranjeno javno promoviranje takvih aktivnosti. Otprilike sad ne znam točno, ali mislim da postoji takav zakon. Da to netko danas u Hrvatskoj predloži, kaže, to bi bilo svega i svačega po medijima. Evo, što vi mislite o tome? Dakle, ja mislim da svako ima pravo reći što misli. I u okviru dozvoljenih metoda zakonom ima pravo artikulirati to i u javnosti. Ja nisam za nikakve zabrane. Dakle, mislim da naprosto ako netko smatra da je pristojno pričati po cesti s kim spava, a čujte, ja imam o tom svoj stav, ja mislim da je to nepristojno. Ali ako neko želi to javno govoriti i hodat ulicom, u redu, nek hoda. Mislim da se ovdje ipak tražio sukob. Jer nikom nije bilo zabranjeno hodat po ulici i govoriti da ima tok i tok curu ili dečka i da s njim spava. Nego ovdje se željelo izazvati sukob iz tog razloga što se baš nije željelo ići onom rutom koju je grad odredio kao primjerenu. Jer mi možemo vjerovati u institucije ovog grada ili ove države ili ne vjerovati, ali ako su one legalno izabrane, a jesu, bez obzira sviđale nam se ili ne, moramo ih poštivati. Drugo što je meni bilo suspektno, posebno prošle godine, kako su se pojavili neki ljudi, visoki diplomati, iznenadno na tom skupu, u vrijeme kad smo mi čekali neke važne odgovore iz Europe, kako su se pojavili na tom skupu neki ljudi koji kasnije nisu ni znali zašto su bili tu i koji su namjerno isprovocirali svađu i očigledno još neke ekscesne reakcije i kojima je očigledno bio za cilj prikazati Split u nekom drugom svjetlu i Splićane u nekom drugom svjetlu. Dakle, ono što mene više brine u toj priči je to da osiguranje takvih skupova košta preko 1 milijun kuna, da za tih 1 milijun kuna možete izgraditi vrtić u Solinu, u Hrvatskoj Kostrenici, u Zaprešiću ili negdje drugdje. Mi se ponašamo kao pijani milijarderi da bi prikazivali u javnosti kako smo veliki demokrati i zaštitnici ljudskih prava. Zašto je odjednom postalo to mjerilo demokracije? Dakle, dopustiti svakome da šeta, pa i da možda provocira, da privlači pozornost. Je li to smisao politike? Dakle, dopustiti svima sve ili ipak treba postojati neki, nazvaću to tako, javni moral iza kojeg bi trebala stajati država i zakonodavstvo. Evo, vi ste malo čas, čini mi se, rekli da niste za nikakvu zabranu. Jesmo li se na neki način kao kršćani prilagodili tom liberalnom mentalitetu ili bismo ipak trebali razmišljati o tome da neke stvari zaista treba zabraniti? Evo, kako je vaše razmišljanje? Dakle, nisam za zabranu u tom smislu da sam za dijalog. Dakle, ja isto, kad sam vodila antinuklearnu kampanju, kad sam vidjela da sam iscrpla sve modele od skupljanja potpisa, od angažmana 20 općina i gradova, od angažmana svih političara, ljudi koji su to podržavali, onda smo rekli, ok, sad je trenutak da izađemo na cestu i da stvarno kažemo, gle, dosta je, mislim, ne možeš mi utovariti u dvorište, nešto zato što si ti politički s nekim trgovao. Dakle, ukoliko
doista netko smatra da su njegova prava ugrožena. Iscrpio je sve modele dijaloga. Ja nemam ništa protiv da izađe na cestu. Mislim, pa i radnici koji nisu dobili plaće kad vide da više ne ide drugačije, izlaze na cestu. No ovdje ja mislim da je pila okrenuta naopako. Jer ovdje nisu nikakva prava ugrožena. Mi smo jedna od rijetkih zemalja koja ima vrlo liberalno postavljeno zakonodavstvo. Naš zakon o istospolnim zajednicama iz koje 2002. Godine, znači 10 godina već postoji zakon o istospolnim zajednicama, koji njima dozvoljava sve osim sklapanja braka i posvajanja djece. A možda će i to? Pa ja se nadam da neće, jer ja mislim da je naš obiteljski zakon relativno dobro postavljen i zna se da obitelj utemeljena na braku između muškarca i žene nema alternativu. Prema tome, dakle, još kad dodamo tu zakon o suzbijanju diskriminacije, koji onemogućava da se nerođeno dijete rodi, dakle pravo na život apsolutno nije zaštićeno kao jedno od osnovnih ljudskih prava, ali pravo na to da netko ko se kao, dakle, kao muškarac osjeća u jednom trenutku kao žena, može zajedno sa vama ili sa mnom se presvlačiti u svlačionici prije aerobika ili koristiti isti toalet ili sa vašom kćerkom, to pravo je regulirano Zakonom o suzbijanju diskriminacije. Nije regulirano pravo da se zaštiti privatnog poduzetnika da može na natječaju odabrati osobu za koju smatra da je najkompetentnija. Jer, dakle, nećeš ti kao privatni poduzetnik koji itekako krvavo se moraš mučiti za osiguranje plaće, mirovinskog i zdravstvenog, birat nekog po podobnosti. Nećeš ga pitati koje nacionalnosti, vjere ili spolne orijentacije. Pitaćeš ga da li zna raditi taj posao ili ne zna raditi taj posao. Ali ne, u tom zakonu protiv kojeg sam ja glasovala je stavljeno da ukoliko ti ne primiš osobu u bilo koje manjinske skupine, ona tebe može tužiti na sudu, što je suprotno parničnom i kaznenom... To je zapravo privilegija. Tako je, postupku, i ti onda moraš dokazivati na sudu da nisi kriv. Pa to ne postoji ni u jednoj drugoj državi osim u Hrvatskoj. U jednoj Hrvatskoj. Ja vjerujem da ima dosta zakona naših s kojima se većina građana ove države uopće ne slaže, a živimo u demokraciji, imamo svoje zastupnike. Zašto nam se, kako nam se to događa? Imamo sad ovaj zakon vrlo liberalan o potpomognutoj oplodnji. Što se tu može učiniti? Koji je naš problem? Mi jesmo mlada država, imamo puno problema, ali što se može u budućnosti učiniti? Sigurno ima puno manjkavih, vi ste sad spomenuli taj zakon, on je jednom usvojen, ali on se može i promijeniti, pretpostavljam. To samo ovisi naravno onima koji će biti u Hrvatskom saboru. Tako je, dobro, sad ne bih očekivala da takve promjene posebno u tom zakonu, premda je on toliko široko postavljen da ga nije moguće uopće provoditi i de facto terorizira normalne prosječne ljude koji žele samo živjeti u nekom adekvatnom okruženju. Jeste vi možda u kuloarima negdje kao saborski zastupnici nešto znali? Zašto tako? To je bilo, čini mi se, to je bilo, dakle, to je bilo dodvoravanje. Ne, to je čisto dodvoravanje. Dakle, nije točno da Europa to traži od nas, jer sam se ja dala truda i pročitala sam prakse u drugim europskim zemljama. Niti jedna zemlja nema tako široko postavljen zakon o suzbijanju diskriminacije. To je bilo dodvoravanje upravo tim skupinama koje imaju svoje zagovornike, pa i u vladinim uredima i tijelima. Što je sve legitimno, svako treba lobirati za svoja prava. Po meni je drugo pitanje zašto smo mi kao kršćani toliko mlaki i toliko bljutavi da se mi ne borimo za svoja prava. Jer naša prava za koja se mi borimo ne ugrožavaju nikog. Ona štite, ona promiču. A s druge strane postoje skupine koje gledaju samo usko svoja prava, koja ograničavaju prava nekih drugih ljudi i očigledno su oni dovoljno dobro organizirani i dovoljno moćni da to mogu raditi. Dakle, lobiranje je nešto sasvim legitimno i to nije zabranjeno. Dakle, ako primjerice udruge za ženska prava lobiraju za neka prava kroz određene zakone, udruge za zaštitu okoliša lobiraju da okoliš bude bolje zaštićen, braniteljske udruge lobiraju da njihova prava budu čvršća i bolje postavljena u zakonu. Zašto mi kao crkva, jer crkva je i narod Božji, a ne samo hijerarhija koja se vrlo često danas u javnosti kritizira, dakle zašto mi kao crkva ne bi imali pravo zagovarati neka svoja prava koja mislimo da su ispravna? Pa imamo, ali ne koristimo, a kad koristimo onda smo uglavnom u manjini, pa onda budemo od tih raznih skupina stigmatizirani, etiketirani, prozvani i nažalost ti redovi se onako vrlo brzo razbiju i neki ostanu na vjetrometini, što nije baš ugodno. Bez obzira što znaš da radiš pravu stvar, ali nije ti ugodno biti sam, pa i kad dobivaš onu podršku, tapšanje po ramenu, i ja mislim kao i ti, ali
daj to reci, daj to napravi, daj pokaži svojim djelima da to misliš, ono, budi faca. Evo, očigledno nam nedostaje ljudi koji su stvarno vjernici, srcem vjernici i koji bi se htjeli baviti politikom, možda ovo prigoda da pozovemo one koji nas možda sad gledaju, da ne dvoje, da nemaju straha, da se izlože tom javnom prostoru. Mislim da ćete se pridružiti ovom pozivu jer imamo puno toga za raditi. Evo, sad je situacija kakva je, zakoni su takvi kakvi jesu. Što mislite da mi kao kršćani sad moramo raditi? Na kojim zakonima raditi? Protiv čega se boriti ili za što se boriti? Pa teško je to reći jednoznačno. Dakle, tu ima više slojeva o kojima treba razgovarati. Da, slažem se s vama. Ja sam cijeli prošli mandat u stvari svaki slobodni trenutak koristila da obiđem vjerske zajednice, kršćane, katolike, da ih pozovem da se uključe u politiku. No sigurno da je tu potrebna i određena vrsta obrazovanja. Pripreme za taj posao. To je javni posao koji je više značan, koji troši, koji je stresan, u kojem vrebaju prepreke i problemi sa svih strana i za to se treba pripremiti. Dakle, kršćani počesto misle da su predobri za politiku, zato što u politici, jer je to djelatnost koja je vidljiva u javnosti, posebno dolazi do vidjela ono što nije dobro. I onda se stječe dojam da su mnoge suspektne radnje vezane upravo uz politiku. Ja kao kršćanin koji sam dobar ne želim da me neko vidi u tom okruženju. Ali kako ćeš ti mijenjati takvo okruženje ako ne uđeš unutra i ne počneš ga mijenjati iznutra? Znači, moja je ideja i stav, i to je ono što sam ja često govorila, ne osnivati nove kršćanske stranke. Jer ćete uzeti samo glasove, nećete ući, niti u sabor, ni u vijeće, nigdje. Dakle, potrošit ćete se, potrošit ćete ime, nećete napraviti ništa. Uđite u demokršćanske stranke koje postoje. Da, loše su. Mislim, budimo realni, ima svega. Ali ima sjajnih ljudi. A gdje nema svega? Ima sjajnih ljudi. Ajmo, uđite unutra, mijenjajte stvari iznutra. Dok ne dođe do demokratizacije unutar stranaka, neće biti demokratizacije unutar društva. A onda kao takvi, kad ćeš imati snagu i podršku, puno ti je lakše zagovarati kršćanske vrijednosti. Jer nisi više sam. Da. Dakle, bit će skupina ljudi koji će se aktivirati unutar civilnog sektora, koji će biti možda unutar znanstvenog sektora konačno glasni. Jer nama je osnovni problem što imamo 8% visoko obrazovanih ljudi u Hrvatskoj i oni šute. I onda se čudimo kad se politika kotrlja nizbrdo. Vjerojatno je to problem što ljudi imaju loše mišljenje o strankama, HDZ-u pogotovo, jeli, to je korumpirana stranka, HSS, i zaziru od toga, ne, mi nećemo, i onda smo imali pojavu i na prošlim izborima, osnovat ćemo nove pokrete stranke i na kraju nam se dogodilo da je toliko ljudi ostalo bez zastupnika. Tako je. I da imamo sad sastav sabora koji, ja ipak vjerujem, uopće ne odražava nekakvu stvarnu volju ovog ne, naroda. Zato što je izabran sa 48% glasova birača, odnosno 47. I 26% stranke, je ostalo bez zastupnika, bačenih stranke doslovce. Centra i stranke desnog centra osvojile su 53%. A nisu na vlasti. Ali, dakle, i birači sami trebaju proći određenu edukaciju i ne moralizirati previše. Ko bira političare danas u Hrvatskoj? Ajmo razmisliti o tome. Ljudi koji kasne na posao, ali žele da im poslodavac isplaćuje plaću. Ljudi koji ne plaćaju porez državi, ali žele da im država osigura blagostanje. Ljudi koji varaju svoje supružnike, ali žele da im njihovi supružnici budu vjerni. I baš takvi mi, jer svako od nas ima neku grešku, bira političara. I želi da taj političar bude savršen. Niko nije savršen. To ste zanimljivo rekli. Ali moramo se kretati u nekim okvirima. Moralizacija, znam, pred prošle izbore je bilo, ma neću za njih, ne valjaju, ne. Mm-hmm. Ali evo ovi novi koji nikad nisu ni bili na vlasti, da, pa ništa ni ne. E, oni su, to su, ja ću po svojoj savjesti. Mislim da je važno ono i vjerujem da ćete se složiti. Vi poznajete dobro socijalni nauk crkve. To umijeće biranja manjeg zla. Recimo da o tome mi, kršćani, dovoljno ne znamo. Pa idemo iz krajnosti u krajnost, crno-bijelo. Što znači to odabrati manje zlo? Pa, kad govorimo o kontekstu politike, onda to znači da kad se donose određeni zakoni koje vi ne možete skroz napraviti po mjeri neke kršćanske etike i kršćanske logike, možete glasovati za manje loše rješenje koje je opet bolje od onog što smo do sad imali ili što je neko nudio. Ali u ovom konkretnom slučaju koje ste vi spomenuli, mislim da je ipak kršćanin vjernik
mora biti dovoljno informiran kad izlazi na izbore. Naša je dužnost kao građana ove države da izađemo na izbore. Pa i kad nismo sasvim sigurni da li postoji opća opcija koja bi nama skroz odgovarala po nekim našim uvjerenjima i svjetonazoru. Ali mislim da je minimalno nužno zbog nas samih provjeriti kome mi to dajemo svoj glas. Ja znam slučajeve gdje su ljudi govorili glasat ću za tog i tog, taj uopće ne živi u našoj izbornoj jedinici. Dakle, on nikad nije došao, niti će ikad doći, niti će ti ikad išta pomoć. Dakle, mislim da je jako važno prikupiti informacije, pogledati iz kojeg to backgrounda taj političar dolazi. Koje je neko njegovo opredjeljenje, neki njegov život u zajednici. Ne možeš glasati za nekog samo zato što je slatko riječiv, zato što ti lijepo izgleda na televiziji, zato što se super smije. Dakle, politika je djelatnost koja odlučuje o tom kako ćeš ti živjeti. To nema veze s nekim ko dobro izgleda, ko se lijepo smije, nego s nekim ko ima dovoljno znanja, ali dovoljno srca i ljudskosti i nekih etičkih postulata koje je spreman poštivati da bi mogao doći do tog vašeg zajedničkog cilja. Jer normalnom političaru je isto cilj da svi žive normalno i dobro u njegovoj državi, a ne da samo on živi dobro. Imamo nacionalnu našu televiziju. Jeste li zadovoljni njenim radom? Je li to ono što je dobro, što treba ovome narodu? Jesmo li i tu previše neprisutni, previše nas nema, previše tihi, previše šutljivi? Pa to je teško je, jer ne možete vi sami sebe pozvati u goste. Da. Razumijete, neko tu određuje ko će doći u goste. I ja sam često kritizirala javnu televiziju. Bilo je nas možda dvoje, troje zastupnika koji ih doista nismo štedili, ali to je bilo s argumentima. Jer nevjerovatno je da naprosto ljudi čiji su argumenti pali na Haškom sudu, znači čak i Haški sud im je rekao da to nije točno tako kako su oni rekli, oni se pozivaju kao komentatori Domovinskog rata. Ne pozivaju se istinski hrvatski branitelji. Ljudi koji su stvarno ono, s krunicom u ruci, malte ne goloruki, spavali pod zvijezdama na Velebitu, ne? I čekali što će se dogoditi. Isto imate situaciju gdje se, kad govorimo o političkim strankama, vi ste vidjeli da se uporno jednog čovjeka koji je bio one man band forsiralo, davalo prostor u medijima, bez obzira što je on u stvari nije osvojio ništa na izborima. On je prebjeg iz neke stranke u jednu drugu stranku koju je kasnije osnovao. Ali on je imao nevjerovatan medijski prostor. A stranku koja ima 50 zastupnika ili na kraju krajeva 6, što je opet više od jednog, se uopće nije pozivalo da komentira određene stvari. Kad gledate javnu televiziju, vi stječete dojam da u stvari nema demokršćanskih analitičara. Sve su ovi neki lijevi. Mislim, neki lijevi. Da, ja bih htjela da se lijevi po orijentaciji. Ne, ja mislim, sam ništa, vrlo često ništa loše kad gledam televiziju. O njima kao ljudima. Oni kreiraju javno mijenje. Da. I to je osnovni problem. Ali problem javne televizije dugo vremena se očigledno ne želi riješiti. Jer svaka vrhuška i svaka garnitura pokušava sebi naštimati onog ko će štititi interese konkretno te osobe, premijera, premijerke ili nekog visokog dužnosnika, a to što je po drugima paljba, a mislim, sam si kriv, nisi u poziciji da ne bude paljba. Mi smo država u razvoju, eto, možemo misliti na taj način o tome, još smo mladi pa će biti sve bolje, bolje i bolje. Spomenuli smo evo i zaštitu prava na život, imali smo sad ovaj zakon o potpomognutoj oplodnji. Kako biste komentirali uopće stanje razine zaštite ljudskih prava? Koliko smo uistinu zaštićeni, koliko su ljudi sa svojim pravima zaštićeni? Rekli ste čak bili da mi kršćani zapravo promoviramo nešto što nikog ne ugrožava i ničija prava. Međutim, događa se da kad promoviramo život od začeća, neki osjećaju da su njihova prava zakinuta. Isto je evo i sad sa zakonom o potpomognutoj oplodnji. Zaštita prava na život svake osobe za druge, ograničavanje njihovih prava da bude onako kako oni zamišljaju da treba biti. Da, ali ja kako se u te rasprave uči, s kojim argumentima? Trebamo li valjda definirati što su uistinu ljudska prava? Pa
to mi se čini da je definirano, samo ponekad promatramo vrlo selektivno, onako kako nam se svidi u određenom trenutku. Ja mislim da je to najbolje primijeniti zlatno pravilo. I kad to promijeniš, nemaš nikakav problem onda. Jer tvoje pravo ide do one razine gdje ne ugrožavaš tuđa prava. Znači, nemoj činiti drugima ono što ne želiš da drugi tebi čine. Ja sam imala polemiku sa jednom novinarkom koja je baš nakon dolaska Svetog Oca Pape dosta tako oštro govorila o istupu, mislim, krčkog biskupa koji je imao vrlo zanimljiv govor upravo u kontekstu očuvanja života od začeća do smrti. I sam papa nas je, mislim, u propovjedi pozvao da se borimo za zakon. Što se očekuje od njega, ali dakle, kad naši biskupi budu malo oštriji, onda mi vjernici to volimo i mi to pozdravimo, neki mediji ili neke skupine u društvu to ne vole. I u tom kontekstu ja sam njoj samo pokušala reći da je njena majka, kao i moja i vaša, mogla odlučiti da li će nas roditi ili nas neće roditi, obzirom na regulativu koju imamo, i da je meni drago što je moja majka odlučila da će me roditi. Onda ona skužila da je njoj drago što je njena odlučila da će ju roditi. Dakle, naravno da svako ima ljudska prava i da žena ima mogućnost odluke, ali do one razine dok ta odluka ne znači zakidanje ljudskog prava tog djeteta koje ima pravo roditi se i doći na svijet i koje ima pravo na život. Evo, vjerujem da smo svi pozvani boriti se za ta prava bez obzira koliko nas je. A to kažem zato jer evo sljedeće je moje pitanje. Mi znamo reći da smo šutljiva većina. Jesmo li ipak šutljiva manjina? Veliki broj postotak ljudi uistinu je primio sakramente u Katoličkoj crkvi. Ali to očigledno ne znači da se slaže s naukom Katoličke crkve. Pa možda i kad bismo radili anketu što misle o ovome zakonu, o pobačaju, iznenadili bismo se koliko onih koji se smatraju katolicima smatraju da žena ima pravo na pobačaj, da umjetna oplodnja je nešto na što treba imati svatko pravo, i to u svim oblicima na bilo koji način. Kako biste to komentirali? To je opet pitanje evangelizacije. Da, svakako. Jer to što je, si prošao sakramentalizaciju, a nisi prošao evangelizaciju, dakle, nisi skroz dobio sve što si trebao dobiti, i to zna biti onda problem kasnije u praksi. Ja bih rekla da mi jesmo ipak šutljiva većina. Mislim da iskonski hrvatski narod je katolički, kršćanski, da drži do određenih vrijednosti, da su neke pojave rezultat nedovoljne edukacije, nedovoljnog argumentiranja stavova, nedovoljnog pružanja argumenata možda sa druge strane, to je činjenica. I ono što definitivno nedostaje, ta građanska hrabrost, pa rekla bi u ovom kontekstu u kojem mi razgovaramo, kršćanska hrabrost, da ukoliko ti jesi educiran za određeno područje i uočiš da se tu događaju pojave koje nisu dobre, ne mora se imati veze sa temom umjetne oplodnje ili zaštite života od začeća do smrti. Može imati veze sa nuklearnom sigurnošću, može imati veze sa vanjsko-političkim odnosima, s time da neko trguje sa našim zemljištem, pa eto da, pa evo ti dva otoka, pa ćeš ti meni dati nešto drugo. Mislim, to naravno rade političari koji nemaju osjećaja za vlastiti narod, i onda se opet pitamo kako to da su izabrani, ali eto, izabrani su, neko ih je birao na način na koji naš izborni zakon to, nažalost, omogućava, jer nemamo direktan izbor. Dakle, svako bi u tom svom području u kojem je kompetentan, ako je savjesna osoba, a posebno ako je kršćanin, trebao reagirati na nepravdu. Ne možeš se praviti da ne vidiš nepravdu. Jer će sutra dan neko tebi činiti nepravdu i možda će svi drugi šutiti sa strane i okrenut će glavu i pustit će te da se boriš u toj okolini koja nije zdrava i nije dobra. Poziva nas na, svi smo mi pozvani biti tolerantni, ali na nepravdu i na laž ne smijemo zapravo biti tolerantni. Uvijek možemo i lijepo reagirati. Dakle, nije nužno da se mi posvađamo, da zasučemo rukave i nekog na taj način uvjerimo da smo mi u pravu. Dakle, pred nekim argumentima čovjek naprosto mora ipak zastati, razmisliti i revidirati neke svoje stavove.
Evo i za kraj ovog razgovora, mi smo u godini vjere. Nastojim svakog upitati sugovornika, pa ću tako i vas. Odakle vama vjera? Znamo reći da je vjera dar Božji, ali evo, jeste kad se zamislili na tim pitanjem? Zašto ja vjerujem? Kako to baš ja? I kako tu svoju vjeru njegovati, hraniti? Danas sam došla avionom iz Zagreba u Split i vjerovala sam pilotu da će me sigurno dovesti do odredišta. Kad odlazimo kod liječnika, mi ili neko od naših vjerujemo da će nas izliječiti, da će uspješno provesti operaciju. Naravno da onda vjerujemo i Bogu koji nam je dao svoju Božju riječ, koji nam je kroz mnoga svoja čuda, situacije koje su bile vrlo teške u životu, on ih je okrenuo na dobro, pokazao da je Bog koji je Bog ljubavi, da bez obzira koliko mi bili i loši i nesavršeni, da nas on prihvaća takve kakve jesmo, dao nam je obećanja, a i mi ljudi tako nesavršeni, kad damo obećanje, uglavnom, bar one s kojima se ja družim, držim za riječ, kao što i meni, oni mene drže za riječ i mi ta obećanja ispunjavamo. Dakle, vjerujemo da i Bog ispunjava obećanja koje je dao i koje možemo naći u Bibliji, da nakon svih tih nekih naših lutanja i traženja možemo sjest u miru nakon provedenih dana, ne znam, u nekim našim i tugama i razmišljenjima i reći naš kralj je živ, ako je on živ, ako je on iz ljubavi prema nama prošao bol i patnju, otišao na križ, mogao je to izbjeći, a ipak se žrtvovao, onda su te naše žrtve užasno male, koliko god nam možda ponekad teško padale, ali nas čine boljim ljudima. Bog nas mijenja na dobro i po meni, mislim, ja se nikad ne pitam zašto vjerujem. Ja jednostavno njemu vjerujem jer mi je dao toliko argumenata koje je nemoguće pobiti. On naprosto čini čuda u mom životu, u životu ljudi koje poznajem. I možda će neki reći, ma dobro, kaj to pričaš, pohvalilo ti 300 glasova da uđeš u sabor. Ali možda ljudskim očima se nekad čini da smo izgubili. No, Bog točno ima plan za nas i uvijek nas postavlja na mjesta gdje možemo najviše dati. Ljudskim očima bi, kad bi gledali, mogli bi reći, a dobro, onda su i Isus i Toma Mor i Sokrat izgubili jer njih su ubili. Tako su završili svoj život. A s druge strane, upravo njih uzimamo kao korektive političke misli i djelovanja. Ne samo u Hrvatskoj, nego svugdje u svijetu. Dakle, Bogu je sve moguće i ja vjerujem da ako ćemo imati malo više vjere i ukoliko doista se pustimo u njegove ruke, jer mi ponekad nastojimo svojim snagama stvari dovesti do kraja, da će to biti puno, puno bolje i za naš narod. Naš narod ima potencijala. 50.000 mladih koje je kleklo pred Presvetim na Trgu Bana Jelačića u lokve vode je dokaz da Hrvatska ima vjere i da Hrvatska ima potencijala. I svi su se razišli nakon tog kući da ništa nije bilo oštećeno, u miru, sa osmijehom na licu. To su ljudi koji mogu mijenjati Hrvatsku, jer to su ljudi koji žive sa Bogom. Jedino hod sa Bogom se isplati, sve drugo ne daje rezultate. Ja ću reći samo jedno. Marijana, hvala vam na svemu što ste učinili za Hrvatsku, što činite za crkvu Hrvata i hvala Bogu na vama i na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu i vama i svim djelatnicima vašeg studija i televizije, gledateljima i gledateljicama. Želim obilje Božjeg blagoslova i hrabrosti u njihovom životu, na njihovim radnim mjestima.